Renovirani Hervis u ZTC-u otvorio je svoja vrata. Riječ je o najmodernijoj sportskoj trgovini u regiji koja inovativnim unutarnjim rasporedom pruža jedinstveni doživljaj kupnje. Fokusirali smo se na neke osnovne dijelove sportova, kao što su bavljenje sporta u prirodi, znači outdoor odjel, trčanje, odjel runninga, fitness odjel i odjel biciklizma. Dijapazon brendova u ovim područjima je jako širok, to su sve poznate svjetske robne marke i imamo nekoliko ekskluzivnih robnih marki, od kojih je najpoznatija Kilimanjaro, za koju znaju svi, a to je inače naš najjači brend u Hrvatskoj u smislu planinarenja, znači outdoor odjela gdje su i odjeća i obuća prisutni. Preuređena trgovina, osim široke ponude artikala, nudi svojim kupcima posebne usluge. Novost u ponudi našim kupcima je servis bicikala, gdje ćemo imati posebnu dijagnostiku za električne bicikle i popravak svih vrsta kvarova na biciklama koji su kupljeni kod nas, ali i izvan Hervisa. Odjel za biciklizam nudi široku ponudu brdskih, gradskih, dječjih i električnih bicikala. Osim sigurnosnih provjera, u ponudi je i montaža bicikala prilikom kupnje. Napredni rekreativci također će pronaći odgovarajuću opremu i dodatke za sebe. Dolazi proljeće, sve više se izlazi van u prirodu, tako da su ti odjeli dosta povećani sa novim asortimanom, sa novom robom, sa kompetentnim prodavačima koji mogu u svakom slučaju, u svakom kupcu pružiti maksimalnu uslugu. Izbor vrhunskih tenisica za trčanje po uređenim stazama ili trail runningom, te veliki izbor kvalitetnog tekstila, opreme za trčanje i prehrambenih dodataka čini Hervis najboljom postajom za ljubitelje outdoor aktivnosti. Ovo napravom za analizu stopala radimo 3D projekciju sa kojima lakše odabiremo tenisice za trčanje ili za skijanje. Uz pomoć trodimenzionalne analize stopala, kupci će pronaći obuću koja savršeno pristaje stopalu. Hervis će sigurno sa ovom ponudom imati jednu višu razinu ponude, biti će puno moderniji, puno aktualniji. Imamo novu zonu koja je infozona gdje naši kupci mogu puno komodnije i bolje doživjeti samu kupovinu. Info.centar je same trgovine na kojoj kupci u razgovoru sa stručnim osobljem mogu dobiti sve potrebne informacije. Imamo online trgovinu koja je povezana direktno sa našom stacionarnom trgovinom, tako da za bilo koji komad artikal ili komad robe koji trenutno nije dostupan možda na našim policama, mi možemo automatski u našoj info točki napraviti i narudžbu za kupca za tu robu. Ta roba besplatno može doći u našu trgovinu, kupac se preuzme na licu mjesta, isproba, ako mu odgovara super, ako ne, može odmah dobiti ili zamjenu za neki drugi artikl ili povrat novca, sve kod nas u trgovini. Glavna prednost trgovine predstavlja jasna podjela na sportske svjetove, prilikom čega Hervis ponovno dolazi do izražaja u svim sportskim kompeticijama. Baš sam ponosan što mogu najaviti veliko otvorenje naše preuređene trgovine. Skupa sa svojim timom dali smo sve od sebe da napravimo maksimalno ugodan prostor za naše kupce, da im omogućimo uživanje u kupovini i u mnogim novitetima koje smo napravili za njih. Renovacija trgovine, osim u građevnom smislu, također je nadograđena svojom ponudom u duhu filozofije Customer First. I sudeći prema dojmovima, ponuda se sviđa kupcima. Kupili neku trenerku, neke tenisice, majice. Za sad su cijene ok. Izbor koji je uvijek odličan, sve je lijepo uređeno, tako da bio sam tu prije, ono dolazio kako je bilo, sad je to evo, puno ljepše, bolje, sve u svemu odlično. Izbor se čini velik, mi smo si izabrali bicikle, iskoristili popust, tako da zadovoljni smo. Riječka Hervis trgovina druga je modernizirana od ukupnih 15 u Hrvatskoj. Treća po redu je trgovina u Zadru, a sve u želji da nastavkom ekspanzije i usavršavanje kompetentne ponude svojim kupcima omoguće najbolje iskustvo.